Poštovani gledatelji, dobar dan. Tko nas sve nadzire? Kojim povodom? Što se događa s tako prikupljenim podacima? Objašnjenje se uglavnom svodi na traže se teroristi i kriminalci. Kako je onda moguće da se upravo teroristički napad dogodio u Londonu, najnadziranijem gradu u svijetu? Svakog njegova stanovnika prosječno dnevno snimi 300 kamera. Cijeli je grad pod nadzorom pola milijuna mehaničkih očiju, milijarde snimaka. Tko to analizira i kako se služi tim podacima? Unatoč golemoj količini informacija, zabrinjavajuća je nesposobnost predviđanja velikih događaja. Uzrok je, tvrdi John Gibb, autor knjige Tko vas promatra, u kvaliteti ljudi koji to rade i ljudskom faktoru jednostavnog griješenja. Dodamo li tome da javni službenici daju samo ono za što misle da njihovi politički gospodari žele vidjeti, stanje je i više nego zabrinjavajuće. Gotovo sve dosad predložene mjere, snimanje, prisluškivanje, dešifriranje poruka na internetu, skeniranje ne stvaraju veću sigurnost za građane. Naprotiv, postajemo otvorenom knjigom ljudi bez privatnosti. Logika, ako nemate što skrivati, nemate se čega bojati, kao da je sišla s Orwellovih stranica. Jednako tako i čipiranje ljudi, što se u manjem obimu već primjenjuje. Hoće li nam u budućnosti odmah nakon rođenja ugraditi čip? Pogledajmo današnje društvo pod nadzorom i suvremene tehnologije, razvijene da identificiraju, nadziru, slijede. London, 7. srpnja 2005. Jutarnja gužva u jednom od najstrože nadziranih gradova na svijetu. Glavni grad Velike Britanije čuva više od pola milijuna kamera. Mehaničke oči vrebaju iza svakoga ugla. Prosječnog stanovnika Londona svakodnevno snima više od 300 kamera. Središte grada okruženo je nadzornim uređajima. U samo nekoliko sekundi svaka se registarska tablica pohranjuje u računalo koje prati dolazak i odlazak svakog vozila. Sve to nalikuje na savršen model obrane. Srijeda je ujutro i 3 milijuna ljudi koji putuju na posao gužvaju se u londonskim taksijima, autobusima i vlakovima podzemne željeznice. Stručnjaci za nadzorne sustave budnim okom prate svako sumnjivo ponašanje, no ne znaju da su 4 muškaraca već na putu da izvedu jedan od najgorih terorističkih napada u britanskoj povijesti. Automobil su parkirali izvan grada kako bi izbjegli prometne kamere koje okružuju samo središte, te nastavili put vlakom. Muškarce su kamere uistinu i snimile, no odgovornima se oni čine kao sasvim normalni putnici. Nitko neće otkriti tko su zapravo oni sve dok već ne bude prekasno. S naprtnjačama punim eksploziva ukrcali su se u 3 vlaka i 1 autobus. U 8 sati i 50 minuta s razmakom od samo 1 minute vlakovima podzemne željeznice odjeknule su bombe 3 napadača. Za malo manje od 1 sat eksplodirao je i gornji kat autobusa. Poginule su 52 osobe, a njih 700 teško je ranjeno. Scotland Yard pokreće najveću istragu u povijesti. This will take many months of intensive, detailed investigation. Pregledavaju sate i sate snimaka nadzornih kamera ne bi li spazili svoje osumnjičenike.
Pa kako to da u gradu s najrazvijenijim nadzornim sustavom na svijetu nisu uspjeli spriječiti ovaj napad? Odgovor je skriven u prašnjavu skladištu u središtu Londona, u središtu nadzornog sustava u Westminsteru. Ovo je samo jedan mali dio slagalice u golemom nadzornom sustavu koji se proteže cijelim gradom. The current figure is roughly 4 million surveillance cameras throughout the UK. Nalazite li se u Londonu, šef Westminstera, Robert McAllister, može pratiti gotovo svaki vaš korak. When you come out of your house in the morning and you get on some form of transport, there's probably a CCTV camera. If you walk down a pedestrian street, if you go into a store, anywhere that you are within the City of London, you're probably at some stage going to be captured on CCTV. Now, I'm not particularly interested in seeing somebody having a cappuccino in their kitchen in the morning, but if your child is abducted, or you're a victim of crime, or somebody burgles your house, you would probably love CCTV. If you're a criminal, then it's going to be the flip side of that coin. Sustav nadzornih kamera već je dokazao koliko vrijedi u borbi protiv zločina. It's this group of 4 individuals here that we're interested in. U kolovozu smo 2004. Skupina muškaraca na bankomat je spojila elektronički uređaj. Ukrali su kartice i pinove te otuđivali novac s bankovnih računa neznanaca. McAllisterov tim uhvatio ih je s pomoću nadzornih kamera. Pratili su kretanje osumnjičenika od kamere do kamere, te detaljno uputili policiju na pravi automobil, kako bi im onemogućili bijeg. As the vehicle pulls out, we get a nice shot of the registration plate. You'll see the police vehicle has now stopped that line of traffic. What we've got here now is a successful intervention, possibly leading to an arrest. Većina nas zamišlja upravo ovakve slučajeve kad razmišljamo o svemogućem sustavu nadzornih kamera, o sveprisutnom velikom bratu s 1000 očiju. Pa ipak, takav sustav nije dovoljan kako bi se zaustavio bombaš koji kreće u akciju. Sustav nadzornih kamera ima 2 ključna ograničenja. Morate znati koga tražite, a netko mora i nadzirati svaki ekran, svake minute, svakoga dana. Obviously, it's very difficult for any CCTV camera operator to identify an issue that they're not aware of. You can't really predict a crime. Iako nadzorne kamere nisu zaustavile bombaše, u istrazi su ipak imale ključnu ulogu. We were looking for 4 individuals, tiny clues amongst thousands of hours worth of footage. Ove su kamere snimile bombaše 9 dana prije napada. You've got the guys at Luton Station together. You've then got them congregating at King's Cross Tube Station, all coming together, all going off on their separate ways. It confirms that they actually all were part of the same unit, which is key to the investigation. Izazov za buduće generacije nadzornih sustava glasi: pronađite zločince prije nego što počine zločin. Zadatak je to koji se ne može ispuniti običnom kamerom. Sofisticiraniji sustav već postoji, ali ne kako bi hvatao teroriste, nego varalice u kasinima. Svake godine više od 35 milijuna posjetitelja hodočasti u pustinjsku oazu. Mnogi od njih znaju da se kasina u Las Vegasu koriste nadzornim kamerama, no malobrojni shvaćaju koliki je zapravo razmjer toga nadzora. Ovdje je kockanje ozbiljan posao. Kockari godišnje potroše više od $6 milijarda, a varalice pritom mogu zaraditi milijune. Zbog toga se kasina koriste nekim od najsofisticiranijih nadzornih sustava na svijetu, kako bi pratili svoje klijente. Nevidljive oči snimaju gotovo svako okretanje karte, povlačenje ručice automata ili bacanje kocke. 9, 5, 7.
Kada posjetitelji uđu u golemi kasino Aladdin kako bi okušali sreću, nađu se u svijetu kamera. Svim time upravlja čovjek koji nerado izlazi iz sjene. We can see, but we can't be seen. Kind of undercover, eye in the sky, so to speak. Bill Page šef je nadzorne službe i poduzima sve mjere kako bi njegovi ljudi djelovali skriveni od očiju javnosti, zaštićeni blještavilom i glamurom. The average Joe coming in the casino does not look up. They would probably be amazed and say, whoa, look at all those black dots up in the ceiling. I wonder what they're for. They're actually camera domes throughout the whole property. Kamere možda izgledaju jednostavno, no one s 12-metarskih stropova mogu očitati vrijeme na digitalnom satu ili serijski broj na novčanici. Budući da 1000 kamera cijelo vrijeme snima, jednoj bi osobi bile potrebne gotovo 3 godine da pregleda Aladdinove snimke nastale samo u jednom danu. Nemoguće je pregledati sve to u stvarnom vremenu. No oni koji znaju što traže, s pomoću snimaka mogu potvrditi svoje sumnje o tome tko je varalica. There's always that tendency there not to be honest. And it's my responsibility to prevent those incidences from occurring. Ova snimka prikazuje čovjeka kako igra rulet. No pogledajte malo bolje. Pokušava uložiti žetone izvan dopuštenog roka. Snimka pokazuje kako čovjek na stol stavlja žetone i nakon što je krupije oglasio da se oklade više ne primaju. No u Weinzu otkriva vještiju prijevaru. Čovjek savija karte kako bi ih označio i stvorio nepoštenu prednost. Savijanje karata smrtni je grijeh. Kasino smatra da je to varanje, te izbacuje svakoga koga uhvati u takvim aktivnostima. It's considered altering the outcome of the game, and the casino does not like those individuals on the property. U ovom bacanju kocke Casino does not like those individuals on the property. U ovom bacanju kocke sve se čini normalnim, bar dok pozorno ne pregledaju snimku. This is the subject, and then we have the victim here. Keep an eye on the subject's hands. We saw a female reach in underneath an individual's hand as the individual looked away and actually took those chips. Done. That's him. Danas Bill prati kartaša Einza koji neprestano pobjeđuje. Stay with him. Oh, he did a double back. Oh, he's one of them shifty guys. Nadzorni tim sumnja da je možda nepoželjan, kako to oni kažu. Nepoželjni tehnički ne varaju. No, budući da pokušavaju nadmudriti sustav, kasina im zabranjuju pristup kada otkriju njihov identitet. Ako je ovaj čovjek nepoželjan, možda ga je kamera već i prije snimila. Kako bi to saznao, Pageu je potrebno brzo tehnološko rješenje. Softver za prepoznavanje lica. Ovo je novi korak u tehnološkom razvoju za koji se Bill nada da će pripomoći u prepoznavanju ljudi u kasinu tijekom krizne situacije. We take time-lapse snapshots of his face on a monitor. Feed that information into the software program. Potrebni su mu odgovarajući kut i pravo osvjetljenje ako želi da fotografija uspije. Na ljudskom licu postoji 80 referentnih točaka. Računalo konstruira obrise lica stvaranjem mreže tih točaka te mjerenjem varijacija u konturama. Kada se sve te točke spoje, stvaraju jedinstvenu numeričku šifru koja se naziva otisak lica. Računalo uspoređuje otisak lica osumnjičenika s bazom podataka nepoželjnih osoba u kasinima diljem svijeta. No, konačnu odluku ipak mora donijeti čovjek.
Ovog se puta radi o glumcu koji testira sustav, no prepoznavanje lica pomaže Pageovu timu u pronalaženju pravih nepoželjnih osoba, i to 1 do 2 puta na tjedan. When we catch somebody doing something illegal or out of the ordinary, it's a big deal in the room because we've caught something that's going to protect the property. We take that very seriously. Good. Thank you. Sustavi za prepoznavanje lica poput ovog još se oslanjaju na fotografije visoke rezolucije te ljudsku odluku. No u slučaju terorističkog napada u Londonu, čak da su bombaševe fotografije bile u bazi podataka, istražitelji ih najvjerojatnije ne bi mogli spojiti sa snimkama. Naime, snimka je bila premutna ili snimljena iz neobičnih kutova. No, znanstvenici razvijaju novi nadzorni sustav koji bi prepoznavanje lica doveo na novi stupanj razvoja. Trodimenzionalne fotografije povezane sa satelitskim praćenjem. S pomoću te tehnologije mogli bismo pronaći bilo koga, bilo gdje na planetu. No cilj novih nadzornih sustava nije samo prepoznati lice u gomili, nego i identificirati bilo koju osobu bilo gdje na svijetu. U ovom laboratoriju rade na sljedećem koraku, golemoj kupoli koja se koristi trodimenzionalnim prepoznavanjem lica kako bi pomogla u identifikaciji pri doslovno svakom kutu snimanja. Police believe the CCTV pictures show them planning their attack. Kako bi pronašli londonske bombaše, istražitelji su morali pregledati desetke tisuća videosnimki. Istragu su usredotočili na određeno vrijeme i mjesto, te na kraju pronašli niskokvalitetne snimke osumnjičenika. Any observer would hardly give them a second glance. No stručnjaci za prepoznavanje lica, poput Hansa Petera Pfistera, znaju da bi u budućnosti napredniji sustav mogao pomoći. The cameras were pretty far away in the subway stations, and they saw these people from pretty weird angles. So to actually make face recognition more robust, you really need a three-dimensional face database. Just look at the camera, it'll take some pictures of your face and then store them. Pfister je svjestan ograničenja standardnih dvodimenzionalnih sustava za prepoznavanje lica. Iako mogu prepoznati lice kroz neke osnovne maske, ne mogu prepoznati ljude snimljene iz profila. Sam je testirao sustav. Naočale nisu zbunile sustav. Nisu ga zbunili ni brkovi, čudna kosa, pa čak ni brada. So yeah, this is good. No dovoljno je da samo okrene glavu i računalo ga više ne može prepoznati, jer ne može izmjeriti udaljenost između kontura lica. Pfister se nada da će trodimenzionalna kupola naučiti računalo kako izgleda lice snimljeno iz svih kutova. Svog pokusnog kunića mora namjestiti u odgovarajući položaj kako bi snimio preciznu fotografiju. Kamere stvaraju slojevitu sliku. Lice čini više od 64.000 pojedinačnih točkica. Takva dovršena trodimenzionalna fotografija naziva se avatarom. Pfister je može rotirati ili repozicionirati kako bi usporedio s bazom podataka. Nada se da će jednoga dana sve zločince moći prepoznavati iz bilo kojega kuta. Trodimenzionalni sustav najavljuje svijetlu budućnost za nove istrage nalik na one u slučaju londonskog terorističkog napada u kojima su osumnjičenici snimljeni iz profila. Ova nova tehnologija mogla bi se udružiti s pametnim kamerama koje bi mogli pronalaziti lica i automatski ih provjeravati u bazi podataka. Nadzorna tehnologija mora dorasti izazovu kako pronaći pojedince prije nego što počine zločin. U ovom laboratoriju možemo pogledati sustav koji nam upravo to i omogućuje. Fly to Boston. U laboratoriju u Massachusettsu znanstvenici su u potjeri za zločince. Iz sjedišta FBI-a stiže tjeralica. Na njoj je Thomas O'Connor. Thomas, that's our guy.
O'Connor je pronevirio $100 milijuna iz banaka diljem svijeta. O'Connorovo lice unose u bazu podataka. Koristeći se softverom za prepoznavanje lica povezanim s milijunima kamerama koje su postavljene na ulicama i zgradama diljem svijeta, kreću u globalni lov. Fly to Tokyo. U svakom gradu kamere u vladinu vlasništvu pretražuju ulice i traže odgovarajuće lice. London. Toronto. Dobili su dojavu da je O'Connor preko New Yorka upravo ušao na teritorij SAD-a. Yeah, of course. Svaku zgradu u gradu vide u trodimenzionalnoj tehnici, što im dopušta pogled iz ptičje perspektive. Let's check out the banks. Lair, banks. Od računala su zatražili da im pokaže položaj svake banke u New Yorku. I think we need to focus on one area. Head of Broadway. Let's check out this stream video. Pretražuju Times Square, no od Connora nema ni traga ni glasa. Odlaze u financijsko središte. I'm gonna take this area. Okay, that's actually quite a big area here. A lot of activity in this area. So it'd be good to check if there's any webcam around this area. Tisuće kamera pretražuju prostor ne bi li uočile O'Connora. I onda pogodak. Yeah, word. This penny here. Uključio se jedan od senzora. Kamera je snimila O'Connora u hodniku jedne banke. Ovuda je prošao prije samo nekoliko sekunda. U moru drugih lica otkrili su baš ono koje su tražili, njegovo. The report says that he's around this area. Iz svoga sjedišta javljaju policijskim jedinicama da odu onamo i uhite ga. That's perfect. Sjedište koje smo vam prikazali ne postoji, no sva je ova tehnologija itekako stvarna. Problem je u tome što je nisu povezali, bar ne još. Kad je povežu, bit će gotovo nemoguće provući se nezapaženo, osim ako se ne prerušite. I dok tehnologija za prepoznavanje lica napreduje, nadzorni sustavi budućnosti neće samo identificirati kako vi izvana izgledate. Ona vam već ulazi u tijelo. Ne nadzire samo vas, nego i u vama. Omogućit će da se postroži osiguranje na nekim od najproblematičnijih granica na svijetu. Zračne luke sjecišta su putova milijarda ljudi. To je jedno od najosjetljivijih mjesta kada je u pitanju teroristički napad. Ovdje je nadzorna tehnologija ključna, a kada je riječ o nadzoru granica, oči su te koje život znači. Prepoznavanje šarenica matematički je sustav koji se pri utvrđivanju identiteta služi obojenim dijelom oka. Tradicionalne putovnice mogu se krivotvoriti, no vaše oko ima jedinstvenu građu koja se ne može kopirati, a različita je čak i kod jednojajčanih blizanaca ili u usporedbi s drugim okom. Šarenica je jedini unutarnji organ vidljivi izvana, a njegova se struktura nikad ne mijenja. Zbog toga može poslužiti kao idealna putovnica. Prepoznavanje prema šarenicama 10 puta preciznije nego prepoznavanje prema otisku prsta, te je mnogo pouzdanije od prepoznavanja lica. Mogli biste se prevariti i pomisliti da je ovo fotografija potpredsjednika SAD-a koji stoji do predsjednika. No u stvari su Bushove oči, nos i usta kopirane i prenesene na lice Dicka Cheneya. Vrlo je teško raspoznati dva lica. Među njima nema dovoljno velikih razlika. There's not very much randomness in faces. If faces had as much randomness as irises, then different faces would have random numbers of noses, 6 noses and 5 mouths and 3 eyes in different random positions. Then face recognition would work pretty well. John Dogman, profesor s Cambridgea, tvorac je sustava za prepoznavanje šarenica. Dogmanov sustav moćan je upravo zbog velikog postotka nasumičnosti u šarenicama.
Njegove matematičke formule već pomažu u pronalaženju ljudi duž ovih osjetljivih granica. Nekoliko zračnih luka u SAD-u također se je počelo koristiti prepoznavanjem šarenica. No najveći korisnik na svijetu su Ujedinjeni Arapski Emirati. Na svakom ulazu u zemlju koriste se skeniranjem šarenica, uključujući i glavnu zračnu luku u Dubaju. Ujedinjeni Arapski Emirati pouzdaju se u ovaj sustav kako bi hvatali ljude koji ilegalno pokušavaju ući u zemlju. 80% stanovnika Emirata dolazi iz inozemstva. Kako bi kontrolirali ovu rijeku ljudi, sve strane građane provjeravaju na imigracijskom crnom popisu, bazi podataka koja se sastoji od 500.000 kriminalaca, te osoba koje su se ogriješile o propise o vizama. U zemlji se svakoga dana skenira otprilike 7.000 ljudi. Thank you. Next. Skener prvo u oko šalje nevidljive infracrvene zrake koje pronalaze i izoliraju šarenicu. Zatim ocrtava nasumične uzorke šarenice, te stvara matematičku jednadžbu koja se naziva šifrom šarenice. U samo jednoj sekundi tu će šifru usporediti s 500.000 drugih šifri u bazi podataka, te tražiti postoji li podudaranje. Danas je inspektor Ibrahim otkrio problem s čovjekom koji je upravo došao iz Irana. Za manje od sekunde računalo njegovu šarenicu uspoređuje s 500.000 drugih, te pokazuje da se šifra njegove šarenice poklapa sa šifrom u bazi podataka. Pronašli su što su tražili. Čovjek je stavljen na crni popis jer je već jedanput pokušao ući u zemlju bez vize. Ovoga ga je puta izdalo vlastito tijelo. Sljedećim letom vraćaju ga u Iran. S pomoću ovoga sustava već je uhvaćeno više od 25.000 ljudi koji su ilegalno pokušavali ući u ovu zemlju. Pa iako je prepoznavanje šarenice izuzetno uspješno, njegov tvorac svjestan je da prepoznavanje ljudi prema vlastitom tijelu pomalo zastrašuje. There is an Orwellian component of biometrics because it means machines can very reliably and automatically identify you, track your identity, and monitor your movements, perhaps based on your identity. And of course, different countries have different cultural assumptions about the degree of intrusion or privacy that individuals have a right to. Prepoznavanje prema šarenicama moguće je samo ako zavirimo u svoje tijelo. No postoji nova nadzorna tehnologija s pomoću koje ljudi mogu vidjeti kroz nas, i to tijekom virtualnog pretraživanja. To je takozvani backscatter, odnosno povratno raspršivanje valova i čestica. Pogledamo li ovako, ova nam se žena čini gotovo golom. Na sebi ima samo plastični pištolj i skrivenu eksplozivnu napravu. Kada se ova metoda kratko primjenjivala u zračnoj luci u Orlandu, na Floridi, ljudi su počeli postavljati pitanja o zaštiti privatnosti, a pobunili su se i mediji. Proizvođači ove tehnologije rade na tome kako od pogleda zaštititi ljudsko tijelo. Vlada je odlučila staviti ovu metodu na led sve dok u tome ne uspiju. No ona ne služi samo za skeniranje ljudi. Ovaj neoznačeni kombi skenira cijelo parkiralište. Metoda povratnog raspršivanja valova i čestica omogućava mu da zaviri u parkirane automobile. S pomoću ove tehnologije možemo vidjeti kroz metal, a ujedno nam prikazuje organske spojeve poput ovog plastičnog eksploziva. Nakon terorističkih napada u Londonu, policija je blokirala područje oko mjesta na kojem su bombaši parkirali auto. U prtljažniku su otkrili nešto nevjerojatno. Strangely enough, in that car were found more explosives, so we don't really know who else was going to go into that car and take from that package as well. U unajmljenom je automobilu bilo skriveno 16 bombi kućne izrade. Otkrili su ih prekasno, te više nisu mogli spriječiti napad.
no da je automobil pri ulasku na parkiralište prošao metodu povratnog raspršivanja valova i čestica, najgori teroristički napad u povijesti Velike Britanije možda se mogao i izbjeći. Raspoređena na granicama diljem svijeta, ova bi metoda mogla biti moćno oružje u otkrivanju krijumčara. U samo jednom trenutku može otkriti ono što bi carinik tražio satima. Pregledamo li ga običnim rentgenom, neće nam se učiniti da ovaj kamion voća u Hong Kongu sadrži išta sumnjivo. No metoda povratnog raspršivanja valova i čestica otkriva heroin, skriven u ovim bijelim kvadratićima koji se nalaze u voću. Pa iako djeluje na sličnom principu kao i rentgen, metoda povratnog raspršivanja otkriva stvari koje bi standardnom rentgenu mogle promaknuti. Ovaj kamion natovaren bananama na granici u Gvatemali nije ono što bi trebao biti. Jasno se vidi kako se ispod voća skrivaju ilegalni useljenici. Metoda povratnog raspršivanja valova i čestica radi na principu ispaljivanja visokonaponskih svjetlosnih zraka u neki predmet. Te zrake prodiru kroz guste tvari poput metala, a zatim se odbijaju i vraćaju kada naiđu na materijale niske gustoće, poput banana ili pak ljudi. Način na koji se čestice svjetlosti odbijaju otkriva oblik predmeta od kojega su se odbile. Pa iako nove tehnologije mogu zadirati u našu intimu, dovode do učvršćivanja osiguranja na mjestima gdje je to najpotrebnije. No sljedeći izazov s kojim se moramo suočiti jest kako nadzirati cijeli grad. Milijune ljudi, tisuće mjesta, ako je potrebno, čak i noću. I sve to s pomoću tehnologija koje su tako moćne da bi mogle otkriti i ono što ne bi smjele. ...27. kolovoza 2004. U tijeku je prosvjed protiv Nacionalnog sabora republikanaca. Na ulicama su tisuće ljudi. Visoko iznad njih nalazi se glazbeni producent Jeff Rosner. Na 16. je katu u svom penthausu. Iznad njega prostire se samo noćno nebo. Rosnerova terasa okružuje cijeli stan, a pogled puca po cijelom gradu. Večeras ugošćuje damu. It was Saturday night. My friend came over and we had a couple of glasses of wine and we had music going and, we were just kind of spending time with each other and enjoying the night. Nekoliko minuta poslije Rosner je s prijateljicom krenuo na terasu. Te je noći, kao i svake druge, Rosner pretpostavljao da je sam. The terrace that I have is completely private. There's 16 floors up, there's no buildings around. I mean, if I'm up here and it's dark, you can't see me. No te večeri Rosner i njegova prijateljica nisu bili sami. Uskoro će se suočiti licem u lice s budućnošću. Na mjestu udaljenom 15 km jedinstveni se stroj priprema za noćni nadzor. S ove sigurne lokacije zračna jedinica njujorške policije može pretvoriti noć u dan. Njihov je izazov kako vidjeti u tami, te otkriti neuobičajene aktivnosti na ulicama Njujorka. Ovaj $10 milijuna vrijedan i neoznačen helikopter Bell 412 EP opremljen je najnovijem infracrvenom tehnologijom. Njegova kamera omogućuje mu ophodnju Manhattanom stotinama metara iznad tla na noćnom nebu, a da ga nitko ni ne opazi. Njegova ekipa godišnje odradi više od 9000 nadzornih letova. Ekipu predvodi inspektor Galucci, a glavni im je zadatak nadzirati kriminalce, terorističke aktivnosti i problematične situacije. We look for anything that would appear to us to be out of the ordinary, unusual circumstances at sensitive locations. Pri brzini većoj od 130 čvorova dovoljno mu je samo nekoliko minuta da dođe u grad.
Nadzorni tim leti iznad Brooklyna i prati svoj napredak na elektronskim kartama. Kako se približavaju njujorškoj luci, uključuju infracrvenu kameru i oživljavaju nevidljivi svijet. Sve što na neki način treba energiju, automobil, osoba, pa čak i kockica leda, zrači toplinom u obliku svjetlosnih čestica. No većina tih infracrvenih čestica ima tako malen udio energije da nisu vidljive prostom oku. Helikopter je opremljen posebnom infracrvenom kamerom. Leća otkriva infracrvenu energiju i konvertira je u elektronički signal. Taj se signal pretvara u toplinsku sliku, koju možemo vidjeti na ekranu. Na Liberty Islandu nitko ne bi smio boraviti kad padne noć. Ekipa skenira podnožje kipa slobode kako bi potvrdila da barem noćas ovdje nema nikoga. S pomoću posebno dizajnirane nadzorne konzole u stražnjem dijelu helikoptera promatraju kako stotinama metara ispod njih plovi trajekt sa Staten Islanda. Posljednja postaja na njihovu putu prema Manhattanu jest most u Brooklynu. Zoomiraju prizor udaljen gotovo 6,5 kilometara. Računalo u helikopteru dopušta ekipi da programira ciljano područje poput Times Square-a i unese ga u sustav koji navodi GPS. Za samo nekoliko sekundi našli su se nad svojim ciljem. Flying around Manhattan is something that you never get tired of. It's a beautiful sight, but we always have to keep in mind that we're out there with a purpose in mind. But we're not taking a tourist ride. Svatko od nas ispušta toplinu, a nadzorni helikopter može nanjušiti osobu s nekoliko stotina metara udaljenosti. Osoba pritom obično ništa ne sluti. Uvečer 27. kolovoza prosvjedi se nastavljaju daleko ispod stana Jeffa Rosnera. Infracrveni helikopter njujorške policije nadzire taj događaj. We were out there just monitoring the situation for crowd control purposes, and part of what we do is to surveil rooftops to make sure that there's nothing unusual going on top of the buildings surrounding the event. Helikopter pretražuje susjedstvo u potrazi za zločinima. Za to vrijeme Rosnerovo se druženje zagrijava. It was a really kind of special evening with this woman. It was just a beautiful night. Policija snima krov za krovom. Ni na jednom nema nikakvih znakova nevolje. Ali onda nailaze na nešto neočekivano. I dok helikopter lebdi iznad Rosnerove terase, njegova kamera otkriva dvoje ljudi koji očito nisu zainteresirani za prosvjed. Ali kamera se ne udaljava i snima gotovo 4 minute. Mjesecima poslije, Rosner je bio zaprepašten kada mu je na vrata pokucao novinar lokalne televizijske postaje i pokazao mu snimku. And it pissed me off. And I thought, this is wrong, man. This is really bad. I'm glad that technology exists so it can protect me. But it saddened me to know that while a great thing, it can be misused. And the fact that it actually happened and I was the one that was in the eyesight, just like, hey, dude, do me a favor. Turn the camera off, get out of my face. You know, this is my life, this is my night, you don't need to be here. Don't violate me. Rosner smatra da je ovo jasna zloporaba nadzorne tehnologije, no policija se s time ne slaže. Our intention is never to invade anyone's privacy. It's a matter of the police doing their job to try to protect the citizens. If some people determine that to be a violation of their rights and liberties, life has changed. This is a post-9/11 world, and this is the way policing needs to be done now.
Kada je snimka objavljena na vijestima, neki su smatrali da je narušeno Rosnerovo pravo na privatnost, baš kao i ono njegove djevojke. No, kako tehnologije postaju sve sofisticiranije, mogli bismo reći da je ovo tek početak. Nadzorna oruđa i onako su se odmaknula daleko od infracrvenih kamera. Osim toga, ne nadzire nas samo policija. Tu su i vlada, vojska te velike korporacije. Svi se oni koriste našim svakodnevnim predmetima kako bi snimali naše aktivnosti. Naše se kretanje može pratiti s pomoću mobitela, te njihovih odašiljača i satelita. The cell phone physically tracks us. It sits in our pocket drawing a little map of where we've been and where we're going. Gotovo svaka tehnologija kojom se koristimo ostavlja neki elektronički trag. Bilo da je riječ o provlačenju elektroničkog ključa u vratima, o skeniranju vinjete na naplatnoj kućici ili internetskom pretraživaču na našim računalima. We have devices and payment systems which leave behind little trails like contrails behind jet planes. And surveillance in the 21st century now means picking up those trails and following right behind us in our footprints, or even leaping ahead and predicting where we're going to be before we get there. Koristeći se metodom koja se zove izvlačenje podataka, vlade i kompanije uklapaju te detalje iz našeg svakodnevnog života u goleme baze podataka. U koju ste školu išli, što ste jučer kupili, što vas muči, koliko ste uštedjeli prije mirovine. Znaju čak i gdje su zakopane naše tajne. Svi su ti podaci i još mnogo toga dostupni onima koji znaju gdje tražiti. Instead of the one big secret we don't want revealed, it's the million pieces of tiny little bits of information adding up to a digital image of ourselves, very refined, very precise, very predictable. Vlade se koriste nadzorom u sigurnosne svrhe te kako bi provodile zakone, a tvrtke kako bi sastavile profile našeg ponašanja i prodale više proizvoda. Što su nadzorne tehnologije raširenije, to je teže skloniti se od njih. People are very predictable. If you know where I have been at 3:15 in the afternoon for the last 250 days, you can make very good guesses at where I'm going to be at 3:15 in the afternoon tomorrow. And if you know where I'm going to be at 3:15 in the afternoon tomorrow, there's almost nothing you can't do. Nadzorni sustavi nalaze se gotovo posvuda. No možda nas najsofisticiranija tehnologija neće pratiti izvana. Živjet će u našim tijelima. Ne samo da će moći otkriti tko smo mi, nego će otkrivati i sve što radimo. Budućnost nadzorne tehnologije skriva se na otvorenom u klubu Baha Beach u nizozemskom gradu Rotterdam. Ovo vam možda nalikuje na normalnu zabavu, ali ovo nije običan klub. Bahu posjećuje elitna skupina gostiju koji su drugačiji od ostalih posjetitelja. Njima nisu potrebne iskaznice ni gotovina kako bi kupili piće ili hranu. Za ulazak u klub dovoljno je samo pokazati ruku preko koje zatim prelaze skenerom. 21-godišnji Rajoni Šuten večeras će se pridružiti skupini odabranika. I just do it because it's more comfortable. They will bring you the drinks and food instead of you going to the bar to get it. No prije nego što se baci na zabavu, Rajoni mora posjetiti liječnika. U ruku će mu usaditi elektronički čip. Službeno se opisuje kao čip za prepoznavanje s pomoću radiofrekvencijskih valova. Taj je čip zapravo maleni uređaj koji odašilje radijski signal koji skener očitava. 2003. godine meksički državni odvjetnik i neki od članova njegova osoblja dobili su takve čipove kako bi im se olakšao pristup osjetljivim područjima. Pa iako sam postupak još nije uobičajen, Rajonijev liječnik usadio je gotovo 100 čipova. At first I had some doubt, of course, because you are putting chips in healthy young people. But
I think it's the future. Svaki čip ima svoj serijski broj. Skener povezan s bazom podataka trenutačno može otkriti identitet neke osobe, ali i mnogo više. Tehnički gledano, ne postoji ograničenje za podatke koji mogu biti pohranjeni u bazi. Sam je čip tek nešto malo veći od zrna riže. Rajoni će ga u svom tijelu nositi do kraja života, ili bar dok ga ne odstrani kirurškim putem. Prije zahvata, rajoni će dobiti anestetik. Čip se usađuje samo nekoliko milimetara ispod kože. Približi li se previše mišiću, mogao bi ga oštetiti, pa bi ga rajoni pri kretanju osjećao. No bude li sve u redu, uopće ga neće ni primjećivati. Cijeli je postupak gotov za nekoliko sekundi. I sada je vrijeme za zabavu. Dok drugi gotovinom plaćaju ulazak, rajonija prema imenu i registarskom broju odmah prepoznaju kao elitnog člana kluba. Odlazi u prostor za elitne goste. Kupuje piće s pomoću usađenog čipa. Klub Baha pruža nam uvid u ne tako daleku budućnost. Neki ljudi već sad imaju čipove s važnim zdravstvenim podacima. Neki misle da ćemo uskoro svi imati čipove s pomoću kojih će nas moći identificirati. Na taj ćemo način otvoriti vrata novoj vrsti nadzora. Joe Van Galen vodi ovaj klub i veoma rado cijelu situaciju drži na oku, a pogotovo svoje elitne čipirane goste. I think that in 20 years it will be a normal thing. I think when you get born you get a chip and it will stay in your body for the rest of your life and you get all kind of information on it. So if you got a problem, they read the chip and then they know who you are. Usađeni čipovi za prepoznavanje možda su samo početak. Čipovi budućnosti mogli bi sadržavati tehnologiju za praćenje sa sustavom navođenja, što bi omogućilo da se svakoga u svakom trenutku i svugdje može locirati. Roditelji i vlasnici kućnih ljubimaca već se sada koriste vanjskim uređajima za praćenje i navođenje kako bi pratili kretanje svojih voljenih. U Sjedinjenim se državama otprilike 7500 kriminalaca nadzire putem GPS uređaja, a uređaji postaju sve manji i manji. Iako GPS čipovi za usađivanje trenutačno nisu dostupni, možda je samo pitanje vremena kada će svaki kriminalac, pa čak i svaki građanin imati identifikacijski čip. Iako su nekad bile samo gradivo znanstveno-fantastične književnosti, ove su nadzorne tehnologije danas stvarnost. No što su sofisticiranije, to za sobom povlače i više kontroverzi. Društva diljem svijeta vode borbu kako bi ponovno odredila granicu između nadzora i privatnosti, a sve to u ime sigurnosti. The bill before me will help law enforcement to identify, to dismantle, to disrupt, and to punish terrorists before they strike. Samo nekoliko mjeseci nakon napada 11. rujna, predsjednik Bush potajno je naredio vladi da bez naloga prisluškuje telefonske razgovore nekih Amerikanaca. Tehnički, tako što i nije teško izvesti. Gotovo svaki telefonski poziv, faks ili e-pošta prolazi mrežom odašiljača i satelita. Ti se digitalni podaci mogu presresti prislušnim uređajima ili špijunskim satelitima. Samo su Sjedinjene države diljem svijeta razaslale 30.000 osoba koje su zadužene za prisluškivanje, a tu je i 10 špijunskih satelita. Svake 3 minute skupe dovoljno podataka da ispune knjižnicu Kongresa. Vlade nam govore da su te tehnologije ovdje kako bi nas zaštitile, ali kamo sve to vodi?
Vlade nam više nego ikad prije govore da nam je u ovom opasnom i umreženom svijetu potreban nadzor. No čak ni 500 000 nadzornih kamera nije spriječilo teroristički napad u Londonu. Nove tehnologije poput usađenih čipova, skeniranja šarenica i prepoznavanja lica omogućuju nam da razotkrijemo svakog tko je počinio neki zločin. Ili možda ilegalno prešao granicu. No, one omogućuju i zadiranje u našu privatnost. U nadolazećem svijetu sveopćeg nadzora možda se nećemo imati kamo sakriti. O tome tko nas nadzire i zašto razgovaramo sa Tinom Gazivodom, nekad članom Vijeća za građanski nadzor sigurnosno-obavještajnih agencija. Dobar dan. Dobar dan. Gospodine Gazivoda, nakon svega što je rečeno u ovom dokumentarcu, tko je zapravo fobičan? Oni koje se nadgleda ili oni koje nadgledaju? Pa bojim se da ponekad i jedni i drugi. Dakle, tko je zapravo fobičan? Oni koje se nadgleda ili oni koje nadgledaju? Pa bojim se da ponekad i jedni i drugi. Dakle, s jedne strane još uvijek često u svim službama ljudi profesionalci koji rade razmišljaju i o nekim stvarima koje su zapravo pojava iz načela slobode izražavanja, iskazivanje nekakvog političkog mišljenja i stava kao nešto što može biti ugroza nacionalne sigurnosti, a neki puta iz druge strane... Ili strukturi vlasti trenutno. Ili strukture vlasti, da kako to u ovim režimima koji nisu do kraja demokratizirani. A s druge strane i građani često vide nekakvo promatranje ili nekakvo ograničavanje slobode i tamo gdje je nema. Međutim, kad bi se gledale neke međunarodne tendencije ove koje se spominju, trend je ka povećanju ovlasti raznih službi, što policije, državnog odvjetništva, ali i sigurnosno-obavještajnih agencija, koje sve više zadiru u područje slobode. Ono što je temeljno načelo u ovom kontekstu, je u demokratskim zemljama dakako, je da to mora biti zasnovano na zakonu koji prođe određenu proceduru, dakle javnu raspravu u kojoj su uključeni i stručnjaci i organizacije civilnog društva, pa i u određenoj mjeri građani, i mora biti razmjerno svrsi. Ovo prvo, mi sad tek dolazimo, recimo u Hrvatskoj, do situacije da je većina stvari iz ovog područja definirano zakonom, iako još uvijek ne sve. Što je bilo presudno? U kom trenutku su ta društva popustila i predala se nadzoru? Ili je to trajni jedan proces? Pa to obično... koji sad na njega smo osjetljivi? Da, meni se čini da to ide u nekakvim valovima. Dakle, kad postoji neka ugroza, kao što je prije bila crvena ugroza, pa je onda sad došla zelena ugroza, onda se na neki način i države reagiraju i dolazi zahtjev od ljudi koji se time bave da se povećaju ovlasti, da brže rade svoj posao. Neki puta je to opravdano, dakle teroristički napadi se jesu desili, organizirani kriminal postoji, neki puta su to i druge stvari, pa je to droga ili trgovanje ljudima. Postoje razni realni razlozi zbog čega se ovlasti službi povećavaju. Međutim, tu uvijek trebamo biti na oprezu. Ne trebamo ući u paranoju, ali trebamo biti na oprezu kao građani da se ta ovlast, zapravo ta moć koja se daje, da se ne pretvori u nešto drugo, da se ona ne koristi, da se koristi ne samo za one stvari za koje je namijenjena, nego i za neke druge stvari i neke druge interese. I to se često dešava. Ispravite me ako sam u krivu. No, čini mi se da sve te službe stalno tapkaju za nečim. Za teroristima koji izvedu napad, pa onda nas krenu izuvati na aerodromima, opipavati, skenirati, pregledavati ili bilo šta drugo.
Pa čujte, ono što je problem te službe je da i onda kad postignu rezultat nisu u situaciji da to javno predstave. Mi vidimo ovu drugu dimenziju. Mi vidimo činjenicu da u Londonu, recimo u gradu koji je najnadziraniji grad na svijetu, se unatoč svih tih mjera desi napad. I onda vidimo tu situaciju. Ili kad se neko kazneno djelo desi, onda se pitamo gdje su tu bile službe. Mene muči jedna druga stvar. Da li te službe koriste ovlasti za skrive stvari? Ja mislim da u većini službi, recimo kad govorimo u Hrvatskoj, u ovom profesionalnom dijelu je to došlo do određene razine i bilo je na određenoj razini i sad je na određenoj razini. Ali me muči da li se te ovlasti koje razne službe imaju, i policija, pa sad i državno odvjetništvo, i po ovom zakonu o kaznenom postupku, ali i one koje imaju sigurnosno-obavještajne agencije prije, koriste i za neke druge svrhe. I tu je ključna stvar. Ako i dobijaju iz nekih, možda čak i opravdanih, u ovom kontekstu borbe protiv korupcije, apsolutno opravdanih razloga ili organiziranog kriminala, dobijaju jače ovlasti, ali onda ih neko mora nadzirati. Dakle, što više ovlasti, to više nadzora. Kada gledamo kako je tu situacija u Hrvatskoj konkretno, u kontekstu sigurnosno-obavještajnih agencija postoje vijeće za nadzor tih agencija sa smanjenim ovlastima i o tome isto možemo razgovarati. Međutim, recimo nad policijom i vojskom gotovo da nema nikakvog nezavisnog nadzora. Naravno da postoji unutarnji nadzor, ali oni će uvijek ići samo do određene mjere. On će ispravljati neke profesionalne deformacije. Ja sumnjam da će se baviti previše time da li je došlo do kršenja nečijih prava. I zato treba postojati nad svim onim tijelima koje imaju dodatne ovlasti nekakav neovisni nadzor. Mi čak imamo u Hrvatskoj, u našem nacionalnom programu zaštite i promicanja ljudskih prava, mjeru, konkretnu mjeru koja kaže osigurati neovisan nadzor nad oružanim snagama i policijom. Ta mjera, rok je 2008. Na papiru. Više nije baš 2008. i to se nije provelo. Recite mi u cijeloj toj našoj priči, koja je uloga obavještajno-tehničkog centra? Kud on spada? Kome je on odgovoran, kome ga nadzire? To je jedna interesantna stvar. Mislim da treba krenuti od zakonske razine za početak. Dakle, prije nije postojao operativno-tehnički centar, odnosno jedno mjesto preko kojeg bi se provodile sve ove najjače mjere zadiranja u ljudska prava, odnosno mjere tajnog prikupljanja podataka, odnosno još jednostavnije prisluškivanje. Iako ne samo to. Nije samo prisluškivanje. Nije samo to, ali glavni dio onoga što ide preko operativnog tehničkog centra je u tom smislu. I kad se donosio novi zakon, zakon o sigurnosno-obavještajnim agencijama 2006. godine, čini mi se u ljeto, desila se jedna interesantna stvar. Do tada je vijeće imalo nadzor nad službama i do tada se ovaj tehnički agencijama. Prije su se zvali službe, sad su agencije, i vijeće je moglo raditi direktni nadzor, to su ljudi, ja sam imao sigurnosnu provjeru, i mogli smo raditi direktni nadzor i samih mjera. Međutim, tehničkom greškom, kako su nam prvo objasnili, iz ovog novog zakona 2006. godine je ispušten operativno-tehnički centar. Dakle, kaže se Vijeće za građanski nadzor sigurnosno-obavještajnih agencija, znači SOE i VSOE, a ne spominje se operativno-tehnički centar. U početku je bilo rečeno znači da je to tehnička greška, međutim, godine su prošle i uspostavilo se da nije. Uspostavilo se da se valjda želi taj operativno-tehnički centar ostaviti bez ovog građanskog nadzora. Ostaje stručni unutarnji nadzor Ureda Vijeća za nacionalnu sigurnosti, ostaje mogućnost da saborski odbor nadzire operativno-tehnički centar, ali to ima svoje ograničenja, a oni koji su na neki način specijalizirani za to da se neovisno kao jedno vanjsko tijelo nadziru to da li se mjere, ove najosjetljivije mjere primjenjuju, ta ovlast je izgubljena. I u tom smislu je vijeće jako oslabljeno i meni se čini da će se kroz sljedećih nekoliko mjeseci postaviti pitanje
jednostavno što se sada dešava. Ili će se ponovno izabrati vijeće, jer ističe mandat kolega i kolegica sredinom sljedeće godine, ili će se ponovno na temelju istog zakona sa istim ograničenim ovlastima izabrati novo vijeće, koje nema neku funkciju, odnosno sve je manje relevantnost tog tijela, ili će se ići na izmjene i dopune zakona koji će ispraviti ovu tehničku grešku i dodatno ojačati neovisan nadzor. Ako se traži sve više ovlasti, onda idemo jačati i nadzor. Koja je uloga telekomunikacijskih operatera u tome? Pa telekomunikacijski operateri, to je interesantna stvar, zato što je 2008. godine donesena uredba koja se bavi tom materijom, jer jedno vrijeme oni nisu do kraja ispunjavali svoju obavezu prikupljanja i čuvanja podataka. Od donošenja te uredbe stvari malo još jasnije postavljena u tom segmentu i teleoperateri su dužni čuvati ne samo izlist razgovora koji svi mi dobijamo na kraju mjeseca na našim računima, nego i sadržaj tih razgovora u suradnji sa, da pojednostavim, sa operativno-tehničkim centrom, ali činjenica je da i u svakoj toj firmi, u HT, u VIP-u i tako dalje, trebaju postojati ljudi koji imaju sigurnosne provjere i koji se bave tom temom. Dakle, postoji i to mjesto, znači i telekomunikacijski operateri barataju sa ogromnom količinom podataka koji su iz privatne sfere i koji mogu procuriti i koji, ako se prisjetimo one afere koja je zapravo došla iz Njemačke prije 2 godine, čini mi se, koji se ponekad i iscure i koji podaci se mogu koristiti opet u nekakvim političkim utakmicama i jednostavno zloupotrebljavati. Ne koristiti za one prave ciljeve, nego koristiti za nekakva politička prepucavanja. I ima još nešto što bi spomenuo u kontekstu ove međunarodne tendencije širenja ovlasti, koja se spominje i u ovom filmu. Dakle, jedan dio se odnosi na one stvari koje radi država. Drugi dio je naravno ovaj dio koji je isto zanimljiv, stvari koje radimo sami sebi. Dakle, ovi čipovi koji si sami ljudi svojevoljno, dobrovoljno ugrađuju u sebe radi ugode. Pristajemo za razne kartice da sve informacije. Ali radimo to i mi, jel? Dajemo osobne podatke na razne lokacije bez da imamo jasnu ideju gdje će to završiti i za što će biti korišteno. Međutim, u ovom prvom segmentu, kada je Amerika, recimo, prošla kroz proces jačanja ovlasti nakon napada 11. rujna i širenja ovlasti sigurnosno-obavještajnih agencija, i tamo se postavilo pitanje sa strane Organizacije za ljudska prava, za građanske slobode, i postavilo se čak i na razini Fondacije Otvoreno društvo, čiji sam ja sad savjetnik u Hrvatskoj, pokrenuta je jedna cijela kampanja, kako bi rekao, program koji podržava projekte koji idu u smjeru demontiranja tog jednog širenja ovlasti, odnosno inzistiranja na ljudskim pravima, na zabrani torture, na zabrani privremenih zatvaranja bez jasnih ciljeva, na zabrani pretjerane tajnosti sa strane vladinih agencija, pretjeranog nadzora i sl. Dakle, hoću reći time, ovo je pitanje koje jedne međunarodne tendencije gdje se mora inzistirati na što jačem neovisnom nadzoru s jedne strane i postoje mehanizmi za to, a s druge strane svi mi kao građani itekako imamo pravo znati gdje idu informacije koje mi dajemo na razne načine i trebamo pokušati i inzistirati, po mom sudu barem, na zadržavanju što veće razine slobode, osnovne slobode u našem svakodnevnom životu. Gospodine Gazivoda, hvala vam za danas. Hvala vam. Iduće subote, što je šokantnije od stvarnosti? Potvrđuje to mlada Sudanka svojom životnom pričom. Za 7 dana put od roba do slobode. Borba za opstanak od Kartuma do Londona. Do tada, hvala vam i doviđenja.